Selam aleikum, dobro jutro. Za iduće izbore ćemo vjerovatno morati povećati binu. Dakle, ima puno brojki, tako da ću ja većinom čitati evo, ovo današnje obraćanje. Stranka demokratske akcije postigla jedan historijski rezultat, kao što ja u šali rekao, najbolji u ovome 21. vijeku, ali zaista jeste tako. Mi ovakav rezultat nismo imali od vremena rahmetli Alije. Može nam se desiti da na njega baci sjenku odluka Ustavnog suda danas. Nadam se da neće biti takva, kao što rekoh, da baci sjenku u vezi sa Srebrenicom. Potvrđeni rezultati lokalnih izbora su objavljeni i danas ćemo zajedno sa vijećnicima, odbornicima i načelnicima izabrani na listi SDA osvrnuti se na izborni rezultat i uspjeh stranke demokratske akcije. Za općinske izbore 2016. godine SDA je samostalno ili u koaliciji prijavila kandidature liste za vijećnike, odnosno odbornike za 104 općine, odnosno grada, i kandidirala načelnike za 62 općine, odnosno grada, na prostoru cijele BiH. Prema potvrđenim rezultatima izbora rezultati su sljedeći. SDA će imati vijećnike, odbornike, ukupno 88 općina, odnosno gradova, 21 općina u RS i 67 općina u Federaciji i u Skupštini Brčkovo distriktu. Osvojili smo mandate i u općinama Prnjavor, Šipovo, Usora i Kupres, u kojima ih do sada nismo imali, pa je povećan broj općina u kojima je SDA zastupljena. SDA je osvojila ukupno 592 vijećnička, odnosno odbornička mandata, bez općinskog vijeća Stolac. Na izborima 2012. godine SDA je osvojila ukupno 538 mandata, dakle u odnosu na prethodne izbore imamo 54 mandata više, to je nekih 10%. Poseban napredak su zabilježili Bugojno, Kiseljak i Sarajevske općine, Ilija, Šadžić, Iliđa i Trnovo. A Tuzla, Vitez, Živinice i općine u Republici Srpskoj su također pojačali rezultat, mada nisu uspjeli izboriti načelnike. SDA je osvojila ukupno 32 načelničke pozicije. Dakle, izašli smo zajedno na izbore sa SBB-om, a ja sad govorim o ljudima koji smo mi kandidirali SDA u tu koaliciju. I to su ljudi koji vidite tu na bini. Na prethodnim izborima 2012. izabrano je 37 načelnika kandidirani od strane SDA i jedan nezavisni kandidat podržan od strane SDA, gospodin Duraković iz Srebrenice. Dakle, zajedno sa SBB smo osvojili 34 načelničke pozicije, što je za par procenata manje odnosno na 2012. Načelničke pozicije su priča za sebe. I u najvećoj mjeri su stvar personalne snage kandidata i naglo promijenjenih okolnosti, recimo u Zenici ili u Bihaću. Ne korespondiraju direktno sa snagom stranke i sa odgovorom naroda i birača u odnosu na samo SDA. Tako, na primjer, u Tešnju je načelnik osvojio 50% glasova više, a SDA 3% manje u odnosu na 2012. godinu. U svakom slučaju SDA je od glasača dobila važnu poruku i lekciju kada su u pitanju određene općine i mi ćemo je znati iskoristiti. To što su unatoč snazi ove stranke glasači izabrali neke druge ljude jeste potvrda slobode i demokratije i regularnosti izbora i potvrda svega ostalog što SDA jeste osvojilo. Jako nam je važna pobjeda u opštinama kantona Sarajevo. Time smo dokazali, zaokruživši stvari sa opštinom Centar, da SDA je između ostalog i najjača urbana stranka u Bosni i Hercegovini. Banovići su ponovo šampion izbora, načelnik je osvojio nevjerovatnih 90% glasova, stranka 86%, ja im čestitam na tome. Načelnik... Načelnik
načelnik Bogošće, Olova, Kalesije su dobili 3/4 podrške birača, načelnici Tešnja, Srebrenika, Iljaša, Novog Grada, 2/3 podrške i tako dalje. SDA je ukupno u cijeloj BiH osvojila 317.111 glasova, bez glasova u Stocu. Tako da će taj broj vjerovatno otići na nekih 320.000 i, kao što rekao, biti istorijski uspjeh. I to je oko 6% više odnosu na izbore 2012. godine, kad je izlaznost bila veća nego ovaj put, naročito u federaciji. Broj dobijenih glasova je povećan i u federaciji BiH i u RS-u. Broj glasova koje je osvojila lista SDA u Brčkom distriktu uvećana je za četvrtinu, za 25% odnosno na prethodne lokalne izbore, pa SDA tako osvojila 4 mandata i postala najjača probosanska stranka u Skupštini Brčkog distrikta. Jedno poređenje s drugim strankama. SDA ima vijećnike, odbornike u 88 općina gradova, SDP u 74, SNSD u 66, SBB u 52, HDZ u 44, DF u 44, HDZ 90 u 24 i SDA u 20 općina. SDA je osvojila 592 mandata, SDP 209, SBB 120, DF 93, SBIH 69, SDA 58, HDZ 328, HDZ 90-78, SNSD 375, SDS 310 mandata i tako dalje. Kao što rekao, SDA je osvojila ukupno za sada bez Stoca 317.111 glasova, SDP 122.548, SBB 72.135, DF 57.239, HDZ 113.316, SNSD 204.972, SDS 133.712 i tako dalje. Dakle, po broju osvojenih glasova, po broju osvojenih mandata, broju načelničkih pozicija i po broju općinskih i gradskih skupština u kojima ima vijećnike, odnosno odbornike, SDA je na ovim izborima dodatno potvrdila poziciju ubjedljivo najjače i najznačajnije političke stranke u Bosni i Hercegovini. Čestitam svima, načelnicima, vijećnicima, odbornicima i štabu izbornog koje je predvodio dr. Genjac. Sjenka na ovom izbornom rezultatu, kao što rekoh, jeste eventualni neuspjeh u izboru načelnika za Srebrenicu. Kao što je gospodin Šamil Duraković kazao, učinili smo sve što je moguće i SDA je pružila svu moguću podršku za izbor gospodina Durakovića. Imajući u vidu etničku strukturu biračkog spiska u Srebrenici, znali smo da je to neravnopravna borba, a ipak smo u mjesecima koji su prethodili izborima uradili sve što je bilo u našoj moći. Utrostručili smo broj birača za glasanje poštom, povećali broj glasača odsustvu. Nažalost, rezultat su, osim toga što su se sve srpske stranke ujedinile, imale u startu 30% jače biračko tijelo, usto se predložile i po svojoj prilici odlučile nepravilnosti izborne prevare na redovnim biračkim mjestima u Srebrenici i nezakonita odluka izborne komisije da ne uvaži legitimne glasove poštom. Dakle, ne možete i očekivati da roko dva dana dođu glasovi iz Australije, Kanade i sl. A on su to uradili su protiv zakonite stvari. Takvim odlukama gospodin Duraković oštećen je za najmanje 450 glasova. Iskoristili smo sve pravne instrumente da ukažemo na te nepravilnosti i na kraju podržali apelaciju Ustavnom sudu, pozivajući se na povredu akta o građanskim pravima, vjerovatno. U općini Stolac je predsjednik općinske izborne komisije zajedno sa pojedinim članovima biračkih odbora brutalnim kršenjem izbornog zakona sprečavao regularne izbore. Vjerovatan izbor gospodina Kaplana za načelnika općine. Pojedini članovi Centralne izborne komisije zloupotrebom položaja sprečavaju donošenje obavezne odluke o datumu ponovljenih izbora u ovoj općini. Zakon traži da se izbori ponove u roku 14 dana, dakle izlaze iz onoga što je zakon propisao i pokušavaju da se bave onim što im nije posao. Dakle, ne rade svoj posao, ali pokušavaju da budu istražni organi i evo ja ih ponovo upozoravam da to ne rade, neka to prepuste istražnim organima, da utvrde šta se desilo.
a njihovo je da organizuju izbore i trebali su to uraditi još prije skoro mjesec dana. Na kraju, želim da se zahvalim svim našim biračima na ukazanom povjerenju, a izabranim vijećnicima, odbornicima i načelnicima ponovo čestitam i želim uspješan rad, na rad u korist i dobro svih građana. Živi bili.